Nedavno je provedena odluka u Europskoj uniji da se zabranjuje političko oglašavanje na društvenim mrežama. To se odnosi prije svega na Facebook i na druge platforme. To je još jedan način da regulatori i činovnici u Briselu ograničavaju što vi smijete vidjeti, čitati, koja mišljenja, koji sadržaj u javnom prostoru. Mislim da u Europi mnogi žele reguliran govor umjesto slobodu govora. Trebamo omogućiti veći prostor slobode, a ne ga ograničavati. Tako da to najviše se odnosi, čini mi se, na ove konzervativne pa i kršćanske snage u Europi koji su često na udaru. Njih se želi cenzurirati, njih se želi ušutkati jer mi zapravo rastemo i predstavljamo prijetnju na određeni način strukturama moći koji već desetljećima upravljaju Europskom unijom. Tako da i dalje ću upozoravati na to. To nije pravi put. Treba građanima omogućiti da sami odluče što žele čitati i s kojim mišljenjima i stavovima se slažu, a ne da neizabrani činovnici to određuje u ime zaštite svih nas. To nije pravi put i tu vidim sve veći jaz između Trumpove Amerike i Europske unije. Poznati je slučaj gdje su pokušali vršiti pritisak na Ilona Muska nakon što je kupio Twitter da isto ograničava i cenzurira određeni sadržaj. On je to jasno odbio i treba i dalje pružiti otpor prema svima koji žele na neki način nas u svemu kontrolirati. Vide budućnost u nekoj digitalizaciji gdje će svaki građanin dužno imati svoj digitalni ID i nažalost, reći ću da u tom smislu Europa srlja u smjeru jedne Kine koja je jedna totalitarna, monstruozna vlast koja može svakog građanina u svemu nadzirati pa ako želi zapravo uništiti funkcioniranje svakodnevnice. Dakle, moramo biti svjesni koje su to prijetnje, govoriti glasno i jasno da to ćemo odbaciti i to ću u vaše ime i dalje činiti. Živjeli.